dio oporbu da se miješa u organizaciju štrajka i prosvjeda sindikata vezano uz plaće, bilo je prvenstveno što je lijevi dio oporbe. Slična je bila priča kada su bili prosvjedi seljaka i to pozivali političke stranke da i vaša da to organizira i sponzorira. Je li to neka štrajka? Pa ne, to je jednostavno nevjerojatno u kojoj mjeri se Andrej Plenković pretvorio u klasičnog diktatora, u klasičnog autokratu. Dakle, čovjek koji odbija se suočiti s realnošću visine plaća, pada životnog standarda, raseljavanja i odlaska ljudi i kad mu to govorite, bilo tko da ste, vi ste jednostavno neprijatelji. Bez obzira jeste novinar, vidjeli ste kako prolazite u okršajima s njim, bez obzira jeste politički oponent, mi se svaki dan uvjeravamo kako to bude, bez obzira jeste njegov stranački partner, odnosno suradnik, vidjeli smo na koji način je pomeo svu konkurenciju, odnosno svakog onog tko je razmišljao drugačije od njega unutar HDZ-a. I zato kažem da je ovo što on iznosi znak paranoje, nestabilnosti, nesigurnosti i iz toga svega zaključujem da je krajnje vrijeme da sa tim dijelovima zdravim još koji ga okružuju napravimo jedan odličan posao, najbolji mogući posao za sve nas i naše građane i maknemo Andreja Plenkovića s vlasti. Jer ovo što on radi, ove izjave koje on daje, ove rezultati njegove vladavine za sve nas skupa su toliko tmurni, toliko loši da jednostavno, evo, što reći na ovu izjavu da su ti štrajkovi opravdani, da ljudi ne štrajkaju eto iz hira, nego zato što jednostavno cijena stana u Zagrebu je sa 2000 eura otišla na 4.500 eura. A možemo govoriti naravno i o konzumnim jajima i bilo kojoj drugoj namirnici, kozmetici ili čemu god drugom. I njemu sad to sve skupa nije jasno. On se smijao kad sam mu rekao u Saboru, nekad si za 100 eura otišao u trgovinu i vraćao se sa dvoje kolica gurajući ih ispred sebe, a danas odeš uz 100 eura u trgovinu i pitanje je li možeš vrećicu napuniti. I to su realnosti života u Hrvatskoj danas.